Slijedi nam opterećivanje konstrukcije. A prije toga ćemo postaviti panele opterećenja, kako bismo ga mogli nanijeti po kvadratu. To su dakle zamišljeni paneli preko kojih se plošno opterećenje prenosi na jedan D element. Idemo na Structure, Load Panels, Load to Panel Edges and Beams. Koristit ćemo pomoćnu opciju Select Lines kako bi skratili postupak i samo kliknuli na rubne stupove. Time smo kreirali prvi panel. Kod Load Transfer Direction odabiremo smjer prenosa opterećenja. U ovom slučaju to je Y, pošto želimo da se horizontalno opterećenje prenosi prvo na sekundarce. Odmah ćemo uključiti opciju 3D vjetra, pri čemu ćemo pripaziti da plava strelica bude usmjerena van objekta. Panel ćemo kopirati na drugu uzdužnu stranu hale, pazeći pritom na smjerove prijenosa opterećenja, kao i aktivaciju 3D vjetra i smjera strelice koja ga označava. Postupak kreiranja panela ponovit ćemo za krovnu konstrukciju, tako da se opterećenje prenosi preko sekundarnih nosača. Možemo uočiti da su elementi koji prenose opterećenje sa panela na ostatak konstrukcije prikazani zelenom bojom. Po postavljanju panela na prednji zabat, zadat ćemo i pripadajući otvor za vrata, naredbom Panel Components Opening. Za zadnji zabat, panel možemo ili kreirati iz početka ili kopirati postojeći. Naravno, pritom imajući na umu smjer vjetra i prijenosa opterećenja.